Naime, Rotary klub Zagreb Medvedgrad već gotovo 15 godina egzistira uz hrvatski distrikt 1913, gdje smo mi u ovih 15 godina napravili čitav niz humanitarnih projekata, a zapravo vrijedno je spomenuti da svim tim projektima na neki način je voda zajednički nazivnik. Zašto voda? Pa zapravo voda je sastavni dio naših života. Bez vode ne možemo živjeti. Mi smo prepoznali vodu kao jedan okvir oko kojeg mi organiziramo i provodimo naše društveno prihvatljive i humanitarne projekte. Vrijedno je spomenuti da smo upravo završili jedan projekat, zapravo ne biste vjerovali, ali u krugu od 50 km od Zagreba postoji čitav niz kućanstava koji nemaju pitku vodu. Pa smo u tom smislu mi prepoznali tu potrebu i organizirali smo se i pomažemo zapravo tim lokalnim zajednicama da na neki način osiguramo pitku vodu. Konkretno radi se o projektu u mjesnom odboru Globočec kraj Marije Bistrice, gdje gotovo 100 kućanstava nema pitku vodu i mi smo prikupili potrebna sredstva i sagradili smo jedan samoodrživ pročistač vode, gdje zapravo sva ta kućanstva danas imaju pitku vodu i omogućuje im se na neki način pristup pitkoj vodi. Prošli vikend smo taj pročistač vode predali lokalnoj zajednici na upravljanje i zapravo na taj način mi i djelujemo. Zašto ovaj projekat? Naime, to je bilo prošle godine. Naši vrhunski sportaši i proslavljeni olimpijci Dubravko Šimenc i Zoran Primorac, ujedno Zoran Primorac je naš član našega kluba, došli su sa jednim fantastičnim prijedlogom da u sklopu jedne najveće jedriličarske regate Mrduje, Mrduja je regata koja se zapravo jedri oko otoka Mrduje u Splitu, da organiziramo jedan humanitarni projekat kako bismo pomogli zakladi hrvatskih sportaša. Naravno da smo prepoznali potrebu za sudjelovanjem, naravno da smo pristali, nije nas trebalo puno nagovarati, no bili smo svjesni da je zapravo organizacija same regate, organizacija tako velikog, širokog projekta izuzetno zahtjevna. I naravno da smo nesebično ušli u taj projekat i gotovo svi članovi našeg kluba, ima nas preko 40, su na neki način doprinijeli tom projektu. Naime, o čemu se radi? ACI nam je donirao 6 brodova, dakle radi se o Club Swan 36 brodu. Naime, to su izuzetno regatni i sportski brodovi koji zapravo omogućavaju onaj adrenalin jedrenja, gdje smo u suradnji sa Hrvatskim olimpijskim odmorom doveli proslavljene hrvatske olimpijce koji su na neki način sudjelovali u regatu, bilo kao skiperi ili kao članovi posade. Te smo te iste brodove ponudili našim sponzorima koje je vrijedno spomenuti. Naime, tu se radi o Amelikor grupaciji Klima opremi, Hrvatska turistička zajednica, Hrvatski olimpijski odbor, Orbico Group, OTP banka, Europosredovanje i Viva voda, koji su nesebično ušli u taj projekat, uzeli su brodove, dali su svoju posadu i zapravo sudjelovali su u tako velikom projektu kojim smo prikupili određena sredstva, ne tako mala, koja ćemo dalje kanalizirati u Zakladu hrvatskim sportašima kako bi oni zapravo pomogli onim potrebitim sportašima koji, nažalost, nakon što završe svoju karijeru, imaju potrebe za sredstvima kako bi mogli osigurati svoju minimalnu egzistenciju životnu. Da, zapravo njihovi dojmovi su fantastični i zapravo što je bilo ključno, napravili smo nevjerojatnu sinergiju sportaša, gospodarstva, sponzora, možda će se i nešto izroditi, nekakva suradnja u budućnosti o tome. Ali ono što valja spomenuti da mi stvarno unutar našeg kluba Rotary Zagreb Medvedgrad želimo ovu regatu na neki način učiniti održivom, tradicionalnom, tako da se pripremamo već i za sljedeću godinu.